Poštovani gledatelji, dobar vam dan. S nama je danas u studiju ministrica obrazovanja, gospođa Blaženka Divjak. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, Lana, i svim gledateljima i slušateljima. Evo, našli smo se u situaciji da konačno imamo nekakav datum, to je 11. svibnja. Djeca od 1. do 4. razreda vraćaju se u škole. Ministrice, kako će to izgledati? Pa evo, prije svega, vlada je jučer donijela zaključak. Prethodno je bila konzultacija i sa stručnjacima i epidemiolozima, ali ono što nam sada slijedi u sljedećih dan, dva, tri, da nam zapravo epidemiolozi, odnosno Hrvatski zavod za javno zdravstvo, da jasne upute što treba osigurati kako bismo za djecu u školama, odnosno djecu u vrtićima, jer vraćaju se i djeca koja su vrtićke dobi, osigurali uvjete. Nakon toga mi sa školama i osnivačima radimo da se ti uvjeti osiguraju. I ako ove prve dvije faze koje su sada, koje moraju proći do ove faze treće u kojoj se mi vraćamo, odnosno ova jedna grupa učenika se vraća u škole, ako sve prođe kako treba, onda ćemo mi naravno kazati naše škole su otvorene za djecu i roditelji pošaljite djecu u školu. Kad govorimo o uvjetima, to znači prostorni uvjeti, zapravo takvi učenici od 1. do 4. imaju na raspolaganju cijelu školu. Ali tako, učionice ne možemo mijenjati, jel? Njihove veličine ne možemo. Znači li to da će primjerice djeca slušati nastavu u sportskoj dvorani, neki razred na hodniku? Kako je to zamišljeno? Da, gledajte, kao prvo mi moramo dobiti jasne upute od stručnjaka, epidemiologa. Imajmo povjerenje od njih. To se očekuje svaki dan sada, znači ovih dana. Čim dobijemo te uvjete, onda mi možemo pristupiti onome što vi kažete. Znači koliko može biti djece u grupi, znači koja oprema treba biti, kako se čuvati. Mi znamo kakva iskustva imaju neke druge europske države u tom dijelu i različiti su pristupi. U svakom slučaju pristupi su od toga što treba učiniti prije nego dijete krene u školu, što treba činiti u samoj školi, koje uvjete škola osigurava i naravno jedan od razloga zašto se samo vraćaju znači učenici razredne nastave je taj da imaju, kao što vi kažete, cijelu školu na raspolaganju pa su daleko veće mogućnosti jer nema učenika od 5. do 8. Ovi mali su zapravo, znači to treba razumjeti ako mi želimo, a želimo, da se gospodarstvo u Hrvatskoj ponovo pokrene. Jer bez toga zapravo ovo sve što radimo imat ćemo samo još više problema i održavanje i zdravstvenog sustava, obrazovanja i bilo čega. Znači mora se gospodarstvo pokrenuti, svi moramo tome dati obol i ovi mali moraju u školu kako bi roditelji mogli ići raditi i mogli ići raditi na način da znaju da su djeca na sigurno. I zato sve države, znači do sada velika većina europskih država napravila plan i plan je baš ovakav kakav i mi imamo da se kreće sa učenicima razredne nastave. E sad tu imamo jedan drugi problem. Uh-huh. Nastavnici na to reagiraju. Iako su svjesni da moramo zapravo krenuti u tom smjeru u kojem krećemo, nastavnici reagiraju i kažu tu ste ih ponovo podcijenili. Na neki način ispada da su učitelji od 1. do 4. čuvari djece, a ne zapravo netko tko ih obrazuje. Pa ih sad šaljamo u školu da imaju gdje biti. Pa prije svega moramo razumjeti da svi moramo dati svoj obol. A što se učitelja tiče, prije svega zahvaljujem učiteljima svima, pa i ovim u razrednoj nastavi posebno, jer tu je dosta osjetljiva skupina s kojim je jako teško raditi na daljinu. Puno lakše je raditi sa srednjoškolcima nego studentima nego ovima iz razredne nastave. Znači njima prvo hvala, znači to je jedno. Drugo, kada se vraćaju u školu, sve uvjete moramo osigurati da se oni vrate u školu baš tako kao što vi sad kažete, da imaju kvalitetnu nastavu sa svojim učenicima. I to je ono što treba osigurati i na čemu sada radimo. Kad smo čuli jučer taj plan oporavka, odnosno koraka kako ćemo se izvući iz ove situacije, u jednom trenutku je rečeno kako će se dopustiti okupljanje više od 10 ljudi. Uh-huh. S druge strane, mi imamo učionice, imamo razrede koji ne broje 10 ljudi, nego 25, nebitno. Kako u toj situaciji, da li idemo u smjeru u kojem ste najavili da će roditelji birati žele li poslati djecu u školu? Pa tu sad više pitanja, ja vam zahvaljujem, treba to malo ipak razložiti. Znači ovaj prvi dio, znači 10 ljudi okupljanje, to se odnosi na bilo kakvo okupljanje. Ali ono što ćemo mi dobiti za škole su konkretne upute epidemiologa koje mogu
biti temeljene na 10, a možda i više. To mi sada ne znamo. Ono što smo mi preliminarno dobili od njih je uvjerenje da se učenici mogu vratiti, da će oni vrlo konkretne upute dati i temeljem toga ćemo mi dalje. Znači nije, ne radi se o tome da bismo mi sada sve temeljili na tome koliko da je desetero djece mora biti u razredu. To je jedna stvar. Druga stvar, u prosječnom razredu u Hrvatskoj, znači od prvog do četvrtog razreda, prosječni razred, statistika to kaže, ima 13,5 učenika. Znači relativno su na mali razred. Ja znam da ljudi često cijene gledaju ono što je njima blizu. Pa recimo oni koji su u Zagrebu vide ono velike razrede ili možda u nekim drugim većim gradovima, mjestima, ali naš prosječni razred u Hrvatskoj je 13,5 učenika. E sada, i to bi bilo previše ako se granice odrede kako se odrede, ali to ćemo sada vidjeti. Znači to ćemo sada vidjeti kad nam stručnjaci daju tu procjenu i kad nam daju vrlo jasne upute. Što se tiče tog, da roditelji ipak imaju mogućnost izbora, možda da to malo razložimo. Znači ono što treba slušati epidemiologe. Kad oni daju uputu, onda svi i škole moraju napraviti provedbene planove, osnivači svoj dio posla, ministarstvo, mi ćemo osigurati sredstva za sve ono što je nužno, a ne mogu osigurati osnivači ili škole već nemaju, da se stvore stvarno uvjeti sigurni za djecu. Dakle, to sve moramo napraviti prvo prije nego što pitamo roditelje. Jer pazite, mi sada živimo u vrijeme kada su prazne ulice, kad su prazni trgovi, kad ne možete popiti kavu na Cvjetnom trgu, kada su trgovine zatvorene i sada čujete da bi djeca trebala ići u školu. Ali za tjedan ili dva, recimo konkretno za dva tjedna, moći ćemo popiti kavu na Cvjetnom trgu. Za dva tjedna bit će otvoreno jako puno trgovina. Znači promijenit će se način života, što ne znači da ne treba brinuti baš suprotno svim onim zahtjevima i epidemiološkim uvjetima i mjerama. To moramo osigurati. Tako da sada pitati roditelje, nije cilj sada pitati roditelje, da, nego ih uvjeriti i dati im puno, da moraju imati povjerenje i u stručnjake, i u škole i sve nas koji radimo, da se ti uvjeti osiguraju. Dio roditelja, to znam da, po primjeru zagrebačkih osnovnih škola, već sada je dobilo e-mailom ankete da se do nedjelje izjasne hoće li tada pustiti svoju djecu u škole. Koliko su te, zašto sada te ankete? Tko šalje te ankete? Pa sigurno ih ne šalje ministarstvo, niti smo mi dali takav naputak školama. Ja sam upravo rekla sada da u ovom trenutku nikakve ankete nemaju smisla, jer ne možete dati roditelju punu informaciju, niti mu možete kazati u kakvim uvjetima će dijete biti u školi i sad ga tražite da o nečem odlučuje. Dakle, ove ankete koje sada šalje po naputku se zapravo gradskog ureda grada Zagreba, koliko sam ja to čula, slali su i meni roditelji takva ista pisma. Dakle, to je promašeno. U ovom trenutku je to promašeno. Treba prvo vidjeti uvjete, treba vidjeti kako ćemo osigurati da se svi ti uvjeti koje stručnjaci propišu provesti. Tek onda možemo razmišljati to koje su to objektivni razlozi da neka djeca ne dođu u školu, a koje su subjektivne. Recimo, objektivni razlog bi bio da je dijete u obitelji gdje ima neko koje, recimo, ima brata ili sestru sa respiratornim problemima. Tu je objektivni razlog da to dijete teško da može ići u školu jer je velika, velika šansa da ovo drugo dijete je ugroženo zbog toga. To je neki objektivni razlog. Objektivni razlog može biti da dijete zbog potresa u Zagrebu je preselilo u neko drugo mjesto i sada ne može u svoju školu u Zagrebu. Ali subjektivni razlog bi mogao biti da evo roditelj još uvijek, nakon što smo dva tjedna radili na tome, jasno komunicirali, još uvijek ima strah. Strahove oko toga hoće li dijete u školi biti da bilo koji način ugroženo i onda treba taj strah razumjeti. Radi se o brizi za dijete, ali to je tek nakon što smo sve ovo iskomunicirali i osigurali. Dobro, te objektivne razloge da, roditelji će prijavljivati školi. Tako je. Ministrice, hoćete li ipak zauzeti neki jasni i čvrsti stav, recimo evo sada prema tim školama koje su odaslale te ankete i prilično zbunile roditelje? Da. Pa gledajte, to je sad uloga osnivača i uloga ministarstva. Očito su to škole napravile, koliko je meni poznato, prema naputku Gradskog ureda za obrazovanje. Gradski ured za obrazovanje nas nije o tome pitao, nije nas obavijestio, oni su osnivači. Još jedan puta mislim da je to preuranjeno i da neće dobiti dobru sliku što to zapravo znači, a da se dodatno zbunjuje roditelje. Znači, ja ću prva reći 11.
Ako neće biti uvjeta da djeca idu u školu, nismo stvorili uvjete, idemo to odgoditi na 18. ili 25. Ali govoriti sada da se roditelji odlučuju bez dovoljnih informacija je loše, a pogotovo ako znamo da to sve skupa ovisi i o provedbi ove prve dvije faze, znači revitalizacije određenih društvenih i gospodarskih djelatnosti. S drugim riječima, ako bude raso broj oboljelih u 2 tjedna, tako, mi ne možemo ni računati sigurno na školu. Ok, prepustimo ovaj dio koji odnosi na epidemiologe. Ali dajte malo to objasnite koji će biti vaši napuci, kako će se zapravo raditi. Mi ne ukidamo e-nastavu, a možda ćemo poslati učenika od 1. do 4. u školu. Što je sa takvim učiteljima? Kako oni vode nastavu? Imaju recimo da nam dođe 10 učenika jednog razreda na nastavu, 10 ih je ostalo kućama. Kako se organizira ta nastava? Pa evo, to vam je dobar primjer. Kad zimi imate, pola razreda zna oboljeti od neke viroze, gripe, i pola razreda je kod kuće, a pola razreda je u razredu. Znači, što radi učitelj? Učitelj ima nastavu za učenike koje su u razredu, a naravno pošalje zadatke. Znači, ne poučava na daljinu, nego pošalje još zadatke i onim učenicima koji su kod kuće da mogu zapravo pratiti ovo što oni rade u školi. A sada još imamo i tu prednost da imamo školu na trećem, gdje zapravo imamo i poučavanje učenika preko škole na trećem. Prema tome, učitelj koji je u školi radi nastavu za učenike koji su u školi, a dodatne zadatke, poučavanje, to, dakle, poučavanje se ne podrazumijeva da on posebno poučava sada još i na daljinu, jer zato imamo školu na trećem, ali prikupljanje zadaća i jednih i drugih, i ove koji su u školi i ove koji su doma, znači, jer to njemu ne povećava broj učenika koje on prati. I dalje je broj sačuvan, taj broj je 20, to je onda njegova zadaća. Znači, na jednaki način kao kad imate virozu u školi i djeca, pola djece je doma. A što onda sa ocjenjivanjem? Ako je takva situacija, kako onda nastavnik ima dio učenika koje može ocijeniti i ispitati u razredu, drugi dio mu je doma? Kako on ocjenjuje te učenike koji su ostali kućama? Za to su dobili upute. Znači, trenutno su na snazi upute za vrednovanje i ocjenjivanje koje onda jednako vrijede za sve. Znači, više ne vrijedi pravilnik o ocjenjivanju i vrednovanju, vrede upute koje smo dali prije, ja mislim, oko 2 tjedna. Znači, prema tim uputama ocjenjuje jednako i jedne i druge. Samo što će mu biti lakše u razredu možda nešto ocijeniti nego kad ovo mora prikupiti, ali zapravo je postupak potpuno, dakle, potpuno u skladu sa uputama i jedan i drugi. A ono što mi se nadamo i vjerujemo, da će vrlo malo biti oni koji zbog subjektivnih razloga, recimo straha roditelja, ostaju kod kuće, da će daleko veći broj biti onih koji će biti u školi. I naravno, uvijek moramo računati da je sad vrijeme epidemije i da neki će ostajati doma zato jer ujutro se dijete probudi, ima povišenu temperaturu, on neće ići u školu. Znači, epidemiolozi će reći svako jutro kad se dijete probudi treba izmjeriti temperaturu. Koja je sad to granica da dijete ostaje doma? Puno djece će ostati doma, a da neće naravno imati simptome koje bi bili vezani uz COVID-19, nego možda su se malo prehladili, možda imaju nešto drugo, ili možda jednostavno to jutro imaju malo povišenu temperaturu. Znači, to moramo razumjeti, da te uvjeti će i bez obzira na ove subjektivne razloge objektivno biti takvi da će biti manje djece u razredu. A kako objasniti djeci koja će ostajati kućama način na koji će oni zapravo biti ocjenjivani? Kako spriječiti tu diskriminaciju? Mislim, nije jednako obrazovanje. Da, naravno da nije. Gledajte, ovo su izvanredne okolnosti. Znači, o tome mi govorimo. Mi s jedne strane moramo osigurati kvalitetno obrazovanje, a s druge strane mogućnost da gospodarstvo se pokrene. Jer ako se ne pokrene, onda niti sve ove druge stvari o čemu sada govorimo zapravo se nemaju iz čega financirati. Znači, mi to moramo osigurati, ali nam u prvom planu mora biti sigurnost tih učenika. Zato moramo imati povjerenje u stručnjake, u epidemiologe, i moramo se držati njihovih uputa. Ali, naravno, kad dijete ostane doma i kad je dijete bolesno ostane doma,
čeka da se vrati u škole i ako će biti, a ja mislim da će biti relativno malo onih roditelja koji zbog subjektivnih razloga ne bi dijete pustili u školu, da će taj broj možda nakon prva, dva, tri dana postajati sve manji. I to je cilj. A što je u takvoj situaciji sa školama na području Zagreba koje su oštećene u potresu, da, imaju tu crvenu, odnosno žutu? Da. Mislim, koliko je meni poznato, tri su crvene škole u Zagrebu, ali mi istovremeno imamo i dosta škola koje nisu popunjene u Zagrebu, u dobrom su stanju. Imamo čak i ponude pojedinih škola, privatnih škola, da se i njihovi prostori koriste. Imate prazne srednje škole u Zagrebu gdje neće biti učenika. Prema tome, na osnivaču je, to je njegova zadaća, da napravi taj raspored, znači gdje će učenici koji sad ne mogu ići u svoju školu ići. Pa i recimo situacija koju sam ranije spomenula, da imate učenika koji sada više nije u svome domu zbog toga jer mu je stan oštećen pa je u nekom na nekom drugom mjestu, da se i za to nađe rješenje. To je zadaća baš osnivača, a ne preuranjeno slanje pisama kad još ne znamo kakvi su to i anketa, kad još ne znamo kakvi su to uvjeti koje moraju škole ispuniti. Državna matura, ona će se održati. Sad malo pojasnite tu situaciju. Bili ste najprije najavili da u tom najavljenom periodu u lipnju pišu se samo obvezni predmeti. Gdje su tu izborni i zašto ne pišemo izborne predmete? Pa gledajte, ja sam od početka govorila da je naš izgledni scenarij lipanj i sada je ovim zaključkom vlade od jučer potvrđeno da je to taj termin između 8. i 29. lipnja kada će se pisati ispiti državne mature, uključujući i esej iz hrvatskog jezika koji se seli iz svibnja na lipanj. Ono što je nužno da završetak gimnazijskog obrazovanja je da svi gimnazijalci polože tri ispita državne mature, znači ova obavezna. Bez toga oni ne mogu završiti svoje obrazovanje. Stoga je nama prioritet pisanje obaveznih ispita državne mature. A s druge strane, trebamo voditi brigu i o epidemiološkoj situaciji. Pa smo imali mi naravno i konzultacije s epidemiolozima da vidimo je li uopće izgledno da se svi oni silni ispiti, njih 15-ak, 20-ak koliko ih ima, organiziraju i pišu sada kad je ovakva izvanredna situacija. Odgovor tu nije ohrabrujući. Zbog toga jer treba ipak vidjeti da svaki ispit više ili možda da se u istoj školi pišu, dakle, jedan ispit ujutro, drugi popodne, pa između toga treba sve dezinficirati, zapravo nama usložnjava pisanje. Znači, to je jedan razlog. A drugi razlog je taj što ispiti državne mature, znači obavezni, moraju biti da bi završili gimnazijalci, ali izborni program je i uveden prije 10 godina, ja znam, ja sam u to vrijeme bila na sveučilištu i bila sam prorektorica, je uveden zbog toga da bi ti ispiti zamijenili prijemne ispite na fakultetima. Kako dakle, će se sada ta, onda, ako da, ih gledajte, izostavimo, kako će se djeca upisivati na fakultet? Dakle, može se na dva načina. Znači, u međuvremenu se dogodilo to da unatoč ovim izbornim ispitima s državne mature, pojedini fakulteti onako imaju prijemne ispite. Pa onda se ja pitam, ne dupliciramo li stvari? Da ako idete na medicinu, s jedne strane morate pisati biologiju, fiziku, kemiju, kao izborne ispite na državnoj maturi, a onda još idete i na prijemni ispit iz tih istih predmeta, iz tih istih sadržaja na medicinskom fakultetu. To je loše. Dakle, treba smanjiti broj izbornih predmeta isključivo na one koji su nužni. I sada, ja sam prije jedno tri tjedna pisala i rektorskom zboru da oni zauzmu neki stav oko toga. Za sada imam stav jednog sveučilišta, na pomolu još za dva, a ostale tek čekamo i to je loše. Znači, svi moramo preuzeti svoj dio odgovornosti i jasno reći nešto nam je nužno ili nam nije nužno. Ono što već sada imamo, izgleda da izborni program nije nužan za upise na fakultete, jer se na temelju primjerice izbornih obaveznih predmeta može dobro pokriti upisna politika u smislu ovo su obavezni predmeti, boduju se, postoje ocjene iz srednje škole koje se mogu bodovati, a naravno kod nekih fakulteta je nužno testiranje nekih posebnih praktičnih vještina. Evo recimo umjetničke akademije ili ne znam, fina motorika ako idete na stomatologiju. Ali zapravo ne uništavamo li time državnu maturu i zašto sada, evo, vi ste praktički na kraju mandata, ne vi kao vi, nego cijela vlada,
i slijede novi izbori. Zašto sada očekujete od sveučilišta nekakve odgovore kad vas oni su vas ignorirali čitav vaš mandat, nisu ni jednom sudjelovali zapravo za što ste ih zvali? Pa gledajte, ovo je ova kloša kad vi kažete, zato jer to je generalizacija. Pa evo jedan primjer, ja sam ovaj tjedan sat vremena bila znači na sastanku sa Senatom sveučilišta u Rijeci, tako da sam odgovarala na njihova pitanja, znači u tim su svi članovi Senata i s druge strane smo bili državna tajnica i ja, i bio je ovaj vrlo konstruktivna rasprava. I sa još nekim sveučilištima također smo imali i kontakte i tako dalje. Znači ja ne mogu to generalizirati. Kao što imamo dobru suradnju sa pojedinim fakultetima sveučilišta u Zagrebu, a to da ima situacija, evo konkretno to naravno je svima poznato, da pojedini rektori ne žele surađivati s ministarstvom bez obzira ko je ministar. To je loša poruka. Znači pri tome se ne ide prema tome da bi se na bilo koji način ugrožavala autonomija sveučilišta, ali autonomija podrazumijeva odgovornost. Pa prema tome, ako rektor u ovoj situaciji, koja je sigurno izvanredna situacija, ako se od njega traži 3 tjedna da da neki načelni stav, što vi mislite, trebate li izborne predmete, ako da, koje, možete li upisati učenike bez izbornih predmeta, onda najmanje što očekuje ne ministar, nego budući studenti, da se rektor, odnosno sveučilište o tome očituje. Nekako dati priliku sveučilištima da odlučuju da li su izborni predmeti loši ili ne, moram priznati, meni djeluje kao da prepuštate odluku nekome drugome. Zašto zato jer me niste slušali, Lana. Ja sam lijepo rekla, znači da ne da se njima prepušta odluka, nego da se traži da se oni očituju trebaju ili ne trebaju. To se zove prethodna konzultacija, odnosno prikupljanje mišljenja. Znači što mi radimo? Mi moramo čuti one koji trebaju te izborne predmete. Jer ti izborni predmeti nisu namijenjeni tome da bi neko završio gimnaziju ili srednjoškolsko obrazovanje, nego da bi mu poslužili kao temelj za upis na fakultet. Ne? Dakle, to se zove prikupljanje mišljenja. Da. Ako ta mišljenja ne dođu u doglednom roku, kroz sljedeći dan ili dva, odluka će se donijeti bez obzira na njih. Dobro, u kojem smjeru ide ta odluka? Pa kao što sam rekla, još ću pričekati dan, dva, pa ću nakon toga morati naravno u skladu sa svojim ovlastima i ovlastima nacionalnog centra ići prema donošenju odluke. Da, jer moram malo to prokomentirati, ti ispiti, prijamni ispiti koji se provode da. Sada unatoč državnoj maturi nisu neka novost, nisu tako oni ove godine uvedeni. Točno. Pa se mi sad čudimo njima. Oni su već bili su na određenim fakultetima gdje, spomenuli ste sami medicina, gdje se tražilo poseban dio. Ali vratiti se u situaciju koje svi fakulteti provode ili potencijalno provode prijemne ispite, je zapravo na neki način ugroziti priliku da svi imaju jednaku šansu upisati fakultete. Točno. Mi smo se u toj situaciji našli. Da, naravno. To je ono što ja cijelo vrijeme govorim. Ako fakulteti kažu trebaju nam 1, 2, 3 ili 4 izborna predmeta i onda mi nećemo provoditi prijemne ispite, mi ćemo za ta 4 predmeta osigurati da se oni provedu. Ali ako se kaže vi provedite sve izborne predmete, a mi ćemo pored toga imati prijemne ispite, onda je to neracionalno u ovoj situaciji jer dva puta izlažete potencijalne studente tome, prvo opasnosti od ugrožavate im zdravlje jer moraju putovati okolo, pisati prijemni, osim ako se ne organiziraju ti prijemni online. A s druge strane, znači nema tu nikakve ideje jednakoga pristupa. Prema tome mi se moramo tu odrediti. Ali tu sada recimo neki fakulteti koji vrednuju fiziku, pa kao dodatni predmet. Kad se pogleda korelacija između matematike i fizike, ona je tako visoka da je odmah jasno da izbornu fiziku ne treba polagati ako baš nije nešto specifično što se pita tamo, a upis se sigurno može napraviti na temelju ocjena iz fizike i srednje škole plus matematika i ono što se boduje na državnoj maturi. To bi sada bilo racionalno i to se od svih očekuje. Ovo nije situacija redovita. Znači ovakvu situaciju nismo imali nikada. Prema tome tu trebaju svi biti racionalni. Po ovim mjerama odlučeno je da se zapravo vraćaju i vježbe na fakultetima. Što je sa učenicima strukovnih škola koji imaju praksu?
da li se oni vraćaju na praksu, kada se vraćaju? Da, dakle mi smo, ova uputa se odnosi na male grupe, laboratorijske vježbe, nekoliko studenata na fakultetima, a na jednaki način od opet sredine svibnja, možda tamo oko 18. svibnja, učenici koji su u strukovnim školama mogu također svoje praktične radove raditi u školama ili u školama polagati završne ispite, oni imaju obranu završnog rada. To će se također omogućiti da se radi u školama na jednaki način kao što se omogućava da se provodi i matura. I u tom smislu, naravno sve to ovisi kako će se provesti ova prva, druga, treća faza koja je već sada u zaključku vlade i koja je najavljena. Tako da ja mislim da samo treba se strogo držati svih onih uputa koje imamo i mi ćemo korak po korak omogućiti i da učenici strukovnih škola završavaju na vrijeme. Ono što je teško predvidjeti, hoće li primjerice biti mogućnost za praksu kod poslodavca, jer to ovisi naravno o djelatnosti. Jer ako imate da je djelatnost, ne znam, trgovina, onda je jedna situacija, ali ako je netko bi trebao biti na praksi u bolnici je druga situacija ili možda, ne znam, kod urara je treća. Znači to su sve stvari koje treba uzeti u obzir i vrlo specifično svaku stvar adresirati. I za kraj, ministrice, što je sa plaćama obrazovnih djelatnika? Hoće li im se ukidati, smanjivati, kako će situacija tu ići? Da, to je dakle, dosta zanimljivo pitanje. Moram priznati da jučer na sastanku sa sindikatima su bili ministar Aladrović, Marić i ako se ne varam Ćorić, pa to je onda pitanje za njih. Hvala vam lijepa na vašem gostovanju. Poštovani gledatelji, hvala lijepa i doviđenja.